jutro svima, dobrodošli na tradicionalnu preskonferenciju zagrebačkih socijaldemokrata. Upravo simbolično ovdje u Novom Jelkovcu gdje je napravljen prvi zagrebački model stanogradnje. Prošli tjedan održali smo preskonferenciju i predstavili naš model najma stanova mladim obiteljima i mladim samcima, prema kojem bi praktički cijena gradskih stanova za najam bila 5 eura po kvadratu, što bi za stan od 60 kvadrata iznosilo oko 300 eura, što je duplo manje od tržišne cijene. Taj model trebao bi pomoći mladim ljudima da ostanu živjeti u Zagrebu, da ne iseljavaju izvan granica grada Zagreba i da nastave graditi naš grad i plaćati porez na dohodak upravo u gradu Zagrebu. To je važno za grad Zagreb. A stanovi bi bili, naravno, oni koji su raspoloživi, gradski stanovi, njih u ovom trenutku ima na stotine praznih, a s druge strane, postoji velik potencijal u stanovima u 7 neizgrađenih zgrada u Podbrežju sa ukupno 1200 stanova. Sve skupa, to bi stvorilo fond od otprilike 2000 stanova za najam mladima i mladim obiteljima po cijenama otprilike od 300 eura po mjesečno, što bi sasvim sigurno zadržalo mlade u gradu Zagrebu. No, kako vremena za čekati nemamo, a sasvim sigurno ovoj gradskoj upravi uz neviđenu sposobnost koju su pokazali, trebale bi godine uopće da započnu projekt u Podbrežju, a tek da izgrade nove stanove, onda je na neki način i ovo krizno rješenje koje ćemo danas predstaviti poanta današnje presice, a to rješenje može se primijeniti jednako i na državnoj razini i na gradskoj razini. Dakle, riječ je o subvenciji komercijalnog najma za mlade, na način da bi se mladima, samcima i mladim obiteljima koje imaju prihode po članu obiteljskog domaćinstva koje su manje od prosječne plaće u Hrvatskoj i u gradu Zagrebu, na neki način subvencionirao komercijalni najam u iznosu od 200 eura maksimalno mjesečno, a ukupno do trećine komercijalnog najma. Što bi to značilo? Uzmite, na primjer, mladu obitelj koja ima dvoje ili više članova, koja u ovom trenutku plaća komercijalni najam otprilike 600 eura po kvadratu, njima bi po ovom prijedlogu država, odnosno grad, jer to je primjenjivo i na državu i na grad, pokrio troškove od otprilike 200 eura, što bi značilo da bi najam za njih bio otprilike 400 eura mjesečno, što je itekako velika pomoć u ovim vremenima nesigurnosti, krize, a usudit ću se reći velike cijene najma i kao velike cijene nekretnina. Dakle, mnogi mladi ljudi ne mogu doći do svoje nekretnine i pate se s time i zato se odlučuju za život u inozemstvu. Prema tome, naš prijedlog o subvenciji do maksimalno 200 eura komercijalnog najma za mlade i mlade obitelji do 40 godina uputit ću ravnopravno i Plenkoviću i Tomaševiću i Vladi Republike Hrvatske i gradu Zagrebu, jer između ostalog ovo je i demografska mjera za zaustavljanje i iseljavanje mladih ljudi iz Hrvatske. E sad, kao što je to tradicionalno uz prijedlog, mi svaku nedjelju otvorimo i novu aferu gradonačelnika i aktualne gradske uprave i idemo sad tu na novu aferu. Dakle, Tomašević je ovaj tjedan obišao sportski centar Lučko i rekao da se radi o sportskom sadržaju grada Zagreba, koji je novi za grad Zagreb, iako je zapravo riječ o sportskoj dvorani koju grad Zagreb tamo već koristi, koja je u zakupu grada Zagreba i pod upravljanjem ustanove za upravljanje sportskim objektima. No, što se događa? Sada na zadnjoj sjednici gradske skupštine došla je odluka koja je prošla da grad Zagreb kupuje od privatnog vlasnika montažne konstrukcije DOO tu sportsku dvoranu za 4 milijuna 550 tisuća eura. Možda bi to prošlo ispod radara, možda to ne bi bilo primjećeno, da se u dokumentaciji jasno ne vidi da je prošle godine u svibnju grad Zagreb tražio procjenu koja je iznosila za tu istu dvoranu 4 milijuna i 200 tisuća eura. I šta se događa? Povjerenstvo grada Zagreba za procjenu vrijednosti nekretnine traži novu procjenu. Je li to slučajno ili namjerno? Očito je namjerno, očito je da se izbori bliže i očito je da u 355 tisuća eura sasvim sigurno postoji dovoljno novaca za podijeliti i naravno za financirati nadolazeću izbornu kampanju. Da ironija bude veća, za metodu, znači kojom se procjenjivala ta nekretnina, odabrala se prihodovna metoda. Dakle, koliko će budućih prihoda generirati taj sportski objekt,
No ironično je to da taj sportski objekt u biti živi isključivo od grada Zagreba, jer 90% tih prihoda generira upravo grad Zagreb. Samo ta dvorana ili sportski sadržaj. I druga stvar, ta dvorana već sad ostvaruje 90% prihoda iz grada Zagreba, što znači da bi i budući vlasnik nastavio konzumirati ugovor s gradom Zagrebom. Ili jednostavno druge logike nema. No, kako sam ja dosta pedantan, ja sam istražio i detalje i zavirili smo i u zemljišne knjige. I ako se vide zemljišne knjige, jasno se pokazuje da je taj sportski objekt, ta sportska dvorana, taj sportski centar opterećen hipotekom. Dakle, za nju se plaća kredit. I očito je vlasnik te dvorane nije više mogao servisirati taj kredit i obratio se za pomoć gradu Zagrebu. Grad Zagreb će sada njemu isplatiti 355.000 eura više od prve procjene za dvoranu koja je pod hipotekom i na taj način će mu pomoći da otplati kredit i grad Zagreb će mu zapravo u 2 godine isplatiti cijeli iznos onaj koji je grad Zagreb trebao isplaćivati u 15 do 20 godina. Ako to nije pogodovanje, ja ne znam što je, ako to nije politika koja je štetna za grad, ja ne znam što je, prema tome jedino što mogu pozvati u ovom konkretnom slučaju institucije pravne države, dakle državno odvjetništvo, da istraži konkretan slučaj. E sad, budući da se vlasnik dvorane uspješno očito izvlači iz te priče sa dvoranom, a grad Zagreb sam sebi izbija 355.000 eura iz džepa odlukom vlasničkog povjerenstva, u vrijeme kad cijene nekretnina padaju, a ne rastu, što pokazuje također nalaz sudskog vještaka, to je direktna šteta i direktno pogodovanje koje je učinjeno od strane Tomaševićeve gradske uprave prema tom dotičnom vlasniku, što naravno budi sumnju u kazneno djelo. Dvije još stvari vezano za tu dvoranu. Inače, u dokumentaciji nema niti jedne jedine riječi o operativnim troškovima, koliko će to održavanje koštati grad Zagreb, a to je vrlo važna stavka, dakle to je prva stvar. I druga stvar je da grad Zagreb nije iskazao javno nikakav interes, bilo kakvim pozivom ili drugim aktom u kojem bi htio kupiti jednu takvu dvoranu na tom području. A s druge strane, svoje sportske objekte i svoja sportska zemljišta, poput onog terena u Utrinama, dao je za izgradnju, na primjer, balona na kojem će se graditi klizalište. I sad šta je poanta priče? S jedne strane imate grad Zagreb koji kupuje sportsku dvoranu od privatnika, a s druge strane grad Zagreb omogućava privatniku da gradi na njegovom zemljištu. Je li to konzistentna politika? Ne, to nije konzistentna politika i to nije politika koja štiti javni interes, to je politika koja štiti privatni interes. Evo, hvala.